Flag Pina Nobilis koji djeluje na području gradova Umag, Novigrad i Buje te općina Brtonigla, Grožnjan i Oprtalj objavio je početkom studenog četvrti flag natječaj iz lokalne razvojne strategije u ribarstvu flaga i to za podmjeru potpora za aktivnosti usmjerene podizanju svijesti građana o potrošnji i konzumaciji ribe i drugih morskih organizama. Prihvatljivi nositelji projekta, poručuju iz flaga, su jedinice lokalne samouprave, odgojno-obrazovne ustanove, turističke zajednice, tvrtke u vlasništvu jedinica lokalne samouprave, udruge, zadruge, javne ustanove i lučke uprave. Dvije su osnovne aktivnosti koje će se financirati ovim natječajem. To su aktivnosti za pripremu i provedbu edukacijskih projekata za lokalne dionike i posjetitelje sa svrhom podizanja svijesti o važnosti konzumacije znači ribe i drugih morskih organizama, te sa svrhom educiranja lokalnih dionika, pogotovo mlađe populacije o vrstama ribe i drugih morskih organizama, kao i educiranja o našim lokalnim kulinarskim tradicijama. I druga aktivnost koja će se financirati ovim flag natječajem je opremanje kuhinja u javnim ustanovama. Cilj natječaja je ojačati kapacitete lokalnih dionika čije su aktivnosti vezane uz more i podmorje, kao i jačanje međusektorske suradnje s ciljem osnaživanja cijelog flag područja. Ukupno su za sufinanciranje pod mjere 421 raspoloživa sredstva u iznosu od 220 tisuća eura, odnosno nešto više od 1.660.000 kuna. Najmanji iznos potpore koji se može ostvariti putem ovog projekta je 2.000 eura, a najveći mogući iznos potpore koji se može dodijeliti po projektu je 50.000 eura. Rok za podnošenje prijava je od danas do 28. prosinca ove godine, a sve dodatne informacije mogu se pronaći na internet stranici flaga Pina Nobilis, koji je radi konzultacija s potencijalnim prijaviteljima i pomoći oko prijave na natječaj već održao online radionice. Po završetku roka za prijavu natječaja slijedi postupak odabira projekata na flag razini koji se sastoji od administracije, ocjenjivanja i odabira projekata. Po završetku postupka odabira projekata na našoj razini slijedi postupak dodjele sredstava koji se odvija na razini Ministarstva poljoprivrede i Uprave za ribarstva. Zatim flag je zadužen za praćenje provedbe projekata i isplate sredstava krajnjim korisnicima. Flag Pina Nobilis je do sada u okviru lokalne razvojne strategije u ribarstvu objavio tri natječaja. Tim natječajima su sufinancirane aktivnosti ulaganja na ribarskim plovilima i izvan ribarskih plovila sa svrhom unapređenja kvalitete ulova sa ribarskih plovila i sa ciljem promicanja energetske učinkovitosti. Također sufinancirali smo aktivnosti sa ciljem očuvanja valorizacije ribarske tradicije i baštine, kao i aktivnosti i edukacije o važnosti očuvanja okoliša, gdje su se sufinancirale i akcije čišćenja mora i podmora, kao i nabava suvremene opreme za prikupljanje otpada iz mora. Lokalna akcijska grupa u ribarstvu Pina Nobilis osnovana je 2016. godine, a istoimeni flag je na inicijativu lokalne akcijske grupe Sjeverna Istra osnovalo 13 osnivača, 6 jedinica lokalne samouprave, 4 predstavnika gospodarskog sektora te 3 udruge civilnog društva.